Tko će izgubiti ako cijena Bitcoinu padne na 15-16 tisuća dolara, možda kratkoročno? Izgubit će svi oni koji su krivo shvatili kripto priču, koji su otišli u banku, dignuli kredite, potpisali da će banci dati 6-7-8% možda godišnju kamatu, koji su mislili da će preko noći cijena skočiti puta 5 jer su vidjeli na televiziji da Bitcoin ide u nebo, pa su mislili da će se oni obogatiti preko noći, da će već sljedeći mjesec prodati svoj Bitcoin, vratiti banci kredit, kamatu i sve i da će njima ostati višak. Izgubit će svi oni koji su u kriptovalute i u Bitcoin u ovom slučaju ulagali novac koji im treba za život i koji nisu shvatili onu rečenicu koja se kaže u Bitcoin se ulaže isključivo novac koji ste spremni zaboraviti na neko vrijeme. Godina, 2, 3, 5. Znači, umjesto da stoji u banci za 1%, 2% kamate, ljudi kupe Bitcoin, strpe se 4, 5, 6, 7 godina, Bitcoin odradi svoje i to je to. Međutim, mnogi su krivo shvatili, mnogi su mislili, ide preko noći, ide odmah, ide sada, kupit će si novog Lamborghinija i sad će biti sretni ako budu imali za Fiat tipa polovnoga negdje na pazaru. Dok su mnogi koji znaju što je Bitcoin, koji su ovih par godina shvatili priču, koliko je Bitcoin velika priča, koji su žalili što prije par godina jednostavno nisu prepoznali priliku, sve ovo sada dočekali kao dar s neba, kao jedan veliki Black Friday. Da će cijene ići možda dolje? Ja osobno navijam da još malo padnu dolje, da kupimo još povoljnije, jer naravno Bitcoin je samo long term priča, nema od danas do sutra.